Dobri Bog, kao što vas je do sada čuo. Hvala lijepo na svemu.
osobe koje jesu, to sve nas čeka, mi svećenici to najbolje znamo. Vjerujem da kako god bio lijepo biti kapelar, ali ipak biti samostalan župnik, to je san svakoga svećenika. I zato Marko, evo ja ti od srca želim da i dalje sa tom vedrošću, a pogotovo otvorenošću milosti Božje djeluješ sada na novom zakonu području u novom zakonu. A tebi, dragi Vlado, ču nimalo nisam zavidan. Kao što su i prijašnji rekli, nije to baš ugodno, nije lapa služba, ali evo, došla je do izražaja tvoja poslušnost. A ja vjerujem da evo će biti itekako vidljivo u budućnosti da tvoj rad jest isplativ rad. Od srca ti u ime svih nas još jednom hvala i vjerujem da je ipak odluka nadbiskupova razumna. Čim sam bio pastir ovoj zajednici koja mi je doista irasla srcu kako ono Josip Đaković je budući kapelan zajednica koja je zarazna i doživio sam to da se nekako zarazna, zato se nekako ovih dana mučim svem onome što sam proživio ovdje, a onda predajem se Bože ruke za ono što dolazi poslije. Ali na svemu tome treba hvala reći čovjeku. Reći hvala, evo, časno Marku za ovo služenje, zajedničku suradnju i svjestan sam da on ide u novo isto, ali onaj zanos koji sam doživio kroz njegovo djelovanje sigurno neće izostati i u daljem hodu, pa evo Marko podsjećati hvala. Hvala da Josipu, kad sam došao ovdje, odmah ta suradnja nekako se otvorila i mnogo je tu bilo i susreta i razgovora i prijateljstva. Evo Josipe, tebi hvala, a preko tebe i svoj sudači svećenicima našeg dekanata. Hvala našim sestrama koje su i molitvom i djelovanjem tako duboko utkane prisutne u ovu našu župu, sestri Mati koja brine o mnogo toga u ovoj našoj župi. Posebna hvala njima, pastornom vijeću, ekonomskom vijeću, vjeroučiteljima, gospođama koji čiste i ovu crkvu i naše kapele, našim mladima, našim ministrantima, a evo, kao što je bilo rečeno, srca hvala ove razlivane crkve, našim zborovima, koji tako si daju mnogo truda da nam liturgija bude lijepa i raspjevana, tom prilikom, evo, svima njima, posebno našem mješovitom zboru, koji si mnogo truda daje, evo, hvala svakome ponaosob, hvala dragi, hvala zrinki, hvala svima vama za taj trud koji ulažete da nam doista i kroz liturgiju se živi osjećaj neba na zemlji. I što reći, jednostavno, jednostavno, svakome od vas koji ste ovdje preko vas i svima vašima od srca jedan veliki iskreni hvala.